slobodi je pojedinca da bira svoj način liječenja. Država je tu, ukoliko bi neka vjerska zajednica propagirala vjerske slobode na račun prava djeteta. Prvi smo za to da država mora imati ingerenciju na takvim slučajima i ograničavati slobode, vjerske slobode u tom slučaju. Naša zajednica nije da ima pravilo da ne smijemo primiti transfuziju krvi. U takvim situacijama, kada bi došlo do preklapanja, smatramo da država treba intervenirati. Prvi smo za to da država sankcionira zajednice koje pod izlikom vlastitih vjerskih sloboda idu na uštrb drugih prava i sloboda u društvu. Pa, mi imamo jako puno slučajeva gdje su vrlo ozbiljni zahvati, čak na srcu rađeni naših članova. To dokazuje da stvarno mi idemo liječniku i da pače ovo tijelo koje imamo po našim spisima koje proučavamo je neka vrsta hrama jer nam se Bog nalazi u srcu. I samim tim održavamo naš hram čistim, zdravim, tako da bi mogao funkcionirati kao hram. I to je nam jedna od obveza. Da će održavati ovo tijelo kao hram. Devijantno ponašanje je osobina pojedinca. Kao što će imati devijantno ponašanje u članovima nogometnog kluba, u članovima sindikata ili političkoj stranci, tako će biti i u religijskim zajednicama. Bilo koje. Dužnost je religijske zajednice da jasno sankcionira takvo devijantno ponašanje i pozove državu da isto se sankcionira svojim institucijama. Tako i tu, u tome je u stvari poanta da mi prepuštamo mjerodavnim institucijama, kao i u ovom slučaju, iako ovo nisu naši članovi, ali prišikajmo da mjerodavne institucije ovo vide što se u stvari tamo dogodilo. U svakom slučaju mi ne želimo da se u medijima spominje Hare Krišna, znači pokret u tom kontekstu, jer Međunarodno društvo za svjesnost Krišne u stvari predstavlja Hare Krišna pokret. Je, i kad se spomene Hare Krišna, svi znamo što je to. To su misionari koji rade jednu promjenu u srcima materialističkih ljudi, žele ih preobratiti na duhovnost, a vrlo rado živimo na cestama, kako pjevaju Hare Krišna, vrlo rado čitamo njihove knjige koje govore o samospoznaji, o reinkarnaciji, spominjati u ovom kontekstu koji nije točan, koji smo malo prije čuli, jako šteti našoj organizaciji koja je vjerodostojno registrirana Međunarodno društvo za svjesnost Krišne pri vjerskim zajednicama u Republici Hrvatskoj. Pa možemo reći da mi imamo slične korijene ovoga. Znači oni prakticiraju bhakti jogu ili predanost Krišni, nešto što mi nazivamo svjesnost, zato se naša organizacija zove Međunarodno društvo za svjesnost Krišne. Znači to je kultivacija predanosti Bogu, da tako kažem. I ta organizacija je jedan privatni projekt koji nije dio znači, naše organizacije i takvih imate ovoga mnogo u Hrvatskoj, ne toliko ovim zemljama, drugim zemljama svijeta ovoga jako puno različitih organizacija koje prakticiraju isti proces, isto kao što imate u kršćanstvu, katoličku crkvu, baptističku crkvu, pravoslavnu crkvu i tako dalje. Ali slični su nam nazovi. Znači, da, onda su oni neki dio Krišne, jel? Hare Krišna. Pa Hare Krišna, mi se u biti ovaj proces, ova religija se zove Sanatana Dharma. Originalno. I to je proces, na neki način mi možemo reći da da kršćani prakticiraju bhakti jogu ili sanatan dharmu jer je to predanost Bogu, znači prakticiranje gdje se vjernik pokušava povezati sa metafizičkim bićem, sa Bogom. Mi ga nazivamo Krišna. Krišna znači na sanskritu sve privlačan. Hare označava njegovu energiju, njegovu unutrašnju energiju i mi vjerujemo da Bog ima ženu. Znači, Hare i Krišna znači u stvari Rada i Krišna. Bog i njegova supruga, odnosno njegova unutarnja energija, da tako kažem. Prvi plan da je netko katolik ili pravoslavac, ukoliko su se dva susjeda posvađala za ubeđe, jedan ubio drugoga, na sličan način isticati u prvi plan vjersku pripadnost nečiju, većini ljudi će znači da je to uzročno posljedično povezano i da je devijantno ponašanje nastalo zbog toga što je neko pripadnik vjerske zajednice.